Ćepović. Klinčarski. Smajić. Ćepović. Prošao je Ćepović, prilika je to i Lugušić siguran. Evo nove šanse i strijelac Liju. Lopta u mreži Sarajeva i prvi prvenstveni gol kineskog reprezentativca Lijua koji je u ovoj utakmici zamijenio Vučićevića. Pogledajmo to još jednom. Ćepović je sjajno prevario Kapetanovića i Janjoša. Prošao do korner linije. Za trenutak se učinilo da će Lugušić zadržati loptu. Međutim, na pravom mjestu Liju i rezultat smanjen na 2-1.